Hristos Voskrese! Vajeti Voskrese! Ovih dana, razgovarajući sa jednim našim bratom, koji je svoj život provodio u tami, i evo dade mu se prilika i ču glas, i daće Bog da ustane iz mrtvih i da priđe izvoru svjetlosti i da uzme blagoslov i da bude naslednik vječnog života. Nadamo se da će tako biti, pošto odluku tek treba da donese. Smrt je okusio i smrad je osjetio, smrad koji dolazi iz njega samoga i koji osjeća svojim nozdrvom. A teško je, braćo i sestre, zaista kad čovjek osjeća da sam smrdi i da onaj smrad grehovni koji dolazi iz onog izvora, smrdljivog izvora i grijehovnog istočnika, mislimo na đavola, zaista je teško čovjeku kad osjeti svojim nozdrvama da sam zaudara onim smradom kojim đavol smrdi, da je naslednik one smrti i da tvori ona grehovna djela kojima ga đavo uči. To je najveće stradanje ljudske prirode i najveći poraz jednog čovjeka, da osjeti on kao stvorenje Božje da smrdi, odnosno da miriše onim zlim satanskim mirisima, da živi po njegovoj volji u njegovom prostoru. To je najveća tuga i najveći bol ljudske prirode. I on, osjetivši da ne može više tako, poželje da dođe do izmjene, do promjene. I slava Bogu, priđe crkvi. Međutim, on o crkvi, kako sam reče ispovjedi, a nije to bilo teško zaključiti, ništa ne zna. Jedino što je osjetio da se nemir utišao, da mu je lakše na duši. A imao je veliki pritisak u grudima. Išao je i kod ljekara, međutim, sve analize i svi detaljni pregledi ne govore o bilo kakvom poremećaju fiziološkom. Svi nalazi su dobri. Međutim, njegovo se biće raspada. Samo što nije eksplodirao. I došavši u hram Boži, ispovjedivši se onoliko koliko je mogao i znao, dobio je izvjesno olakšanje, kao neki zalog onog velikog blaženstva, one velike utjehe koja dolazi poslije istinskog pokajanja. U jednom trenutku upitao nas je: sad već rasterećeno, jer kako kaže, on nije ni znao da može u crkvi da postavlja neko pitanje, da možda razgovara sa sveštenikom. On je to zamišljao kao neki zatvoreni krug. Šta može, može da dođe, da prošeta, uđe u hram, vrlo brzo izađe, obavi par uobičajenih
radnji vezanih za svijeće, za ovo, za ono, neku brzu kupovinu i to je to. To je dovoljno prostora za jednog na izgled običnog čovjeka. Međutim, nevolja i pritisak su ga natjerali da proba da uđe dalje, da zakuca na vrata i ona su se sama otvorile prije nego što je zakucao. I crkva ga je dočekala kao majka, što je njega prvo iznenadilo, blago šokiralo, onda i utješilo i nemalo obradovalo. I onda je počeo, kako to obično biva, da se otvara, stičući povjerenje, vidjevši da on ovdje nije stranac i da njega neko ovdje bolje razumije nego što on samoga sebe i poznaje i razumije. I sve te njegove probleme, tu njegovu muku i nevolju. I onda je počeo da se otvara, pa je između ostalog i postavio jedno pitanje, vrlo zanimljivo. Zanimljivo ako se postavi, međutim opasno je ako se takva pitanja ne postavljaju i ako se u takvom neznanju život nastavi. Pa kaže, oče, ima li nekoga ko je vidio Boga ili kome se Bog nekad javi, makar nešto, da mu se otkrilo, da je vidio, čuo, saznao za razliku od nas. A otac, slušajući ga, obradova se njegovom pitanju, sa druge strane, rastuži se onom blagoslovenom tugom, gledajući svoga brata, koji živi u takvom neznanju. U crkvi, evo i ovo evanđelje to otkriva, Bog ne samo da se javlja, braći i sestre, nekome ponekad, nego on u crkvi jeste, on je crkva, crkva je on. Crkva je njegovo tijelo i svoj život on daje nama kroz crkvu. Ne da nam se javlja, nego želi da uđemo u zajednicu s njim, da budemo jedno sa njim, a kroz njega, a silom Duha Očevog, da budemo jedno i sa Otcem. Imajući tu mogućnost i to otkrovenje i slušajući ovog našeg izgubljenog brata, daj Bože i nađenog, kroz njega donekle smo sagledali muku u kojoj se svijet nalazi. On je samo jedan od mnogih iz te generacije, jedan od mnogih koji danas traže život. Kroz to njegovo pitanje stidljivo otkrila se ta velika potreba koja je negdje duboko potisnuta maljevima ovoga svijeta i silom i presingom strahovitog mnogo brižja, otkrila se ta potreba za Bogom kroz to stidljivo, ali ipak postavljeno pitanje. Ima li nekoga da ga je vidio, ima li koga da mu se javi? Ima, braćo i sestre. Evo mi u crkvi po cijeli dan i svo ovo vrijeme o tome govorimo. Crkva svjedoči svo ovo vrijeme od silaska Svetoga Duha neprestano o tome govori i to svjedoči. A posebno u ovaj dan gospodnji,
u dan javljanja vaskrsloga Gospoda svojim učenicima prije svih, a preko njih, evo kao što i sami vidite, svima nam. Ali Gospod neće da nam se javlja do na ovaj način. Ako hoćeš da ga vidiš, onda ćeš ga gledati i srijetati zajedno sa onima kojima se prvo javljao. Neće ti se on javljati bez Luke i Kleope. Evo vidite kako Duh Sveti moćno uvodi sve nas, ukoliko smo pažljivi, u ovo selo, u Emaus, pa nas uvodi moćno kao car. Pogledajte kako to biva lako njemu, a i nama ako smo sa njim u crkvi, pa nas kroz vrijeme, a mi se često žalimo kako je ovo vrijeme, kakvi su ovi dani, kako je ovo loše, kako ovo nije dobro, to je, braće i sestre, priča koja ne važi u crkvi, znate. Ne možemo s takvom pričom i sa takvim doživljajem vremena da živimo u crkvi. Ne možemo, znate, to je prosto nedozvoljen oblik ponašanja. Duh Sveti uzima sve nas i moćno nas prenosi u one dane. A mi, hrišćani, svaki put kad proslavljamo Vaskrsenje Gospodnje, a i ovom službom to činimo, mi idemo u Jerusalim, braći i sestri. Evo i večeras, na krilima vjetra, na krilima Duha Svetoga, odosmo. I evo nas, zajedno sa Lukom, svetim apostolom i Kleopom, njegovim sabratom, također apostolom, evo nas na putu za Jerusalim. A evo ga i Gospod naš. Evo ga kao moćni Bog koji je smrt satro, i evo ga hodi i počinje da utvrđuje svoju crkvu, počevši od apostola, u tu veliku i svijetlu i presvijetlu istinu o njegovom vaskrsenju. I mi, braćo i sestre, treba da prođemo zajedno sa njima sve te stanice. Evo i nama mogućnost data da se utvrđujemo u toj vjeri zajedno sa Lukom i Kleopom, istom onom silom i na isti način na koji su i oni bili utvrđivani. I ne samo sa Lukom i Kleopom, nego i sa svima drugim apostolima i ženama mironosicama. Zanimljivo je i pažnju treba obratiti i na interesovanje obojice i na onu priču njihovu. Pa pitaju Gospoda, ne prepoznavši ga, zar si ti jedini čovjek u Jerusalimu koji ne zna šta se ovih dana odigralo u njemu? Poredite, braćo i sestre, ovo naše vrijeme sa onom atmosferom i onim nastrojenjem svetih apostola Luke i Kleope, koji su bili zadržani pažnjom i fiksirani za one događaje koji su se onih dana odigrali u Jerusalimu. Naravno, misli se na stradanje Gospodnja, njegovu smrt i njegovo pogrbenje. Nema ni jednog, oni se čude, zar si ti jedini koji nisi čuo, koji nisi u toku. A pogledajte danas koliko se ljudski rod, a i mi, ne malo, udaljio od Jerusalima, koliko su postali zanimljivi neki drugi gradovi, neki drugi, kako ih danas nazivamo, centri.
Jerusalim, braćo i sestre, nije više zanimljiv. Mnoge druge metropole, mnogi drugi centri isplivali su, evo ih ovdje, u prvom planu. Tamo se donose velike odluke, tamo se sabiraju velika imena, moćnici ovoga svijeta i, kako nas ubjeđuju, kreiraju naše živote, utiču na njih. U crkvi nije tako, braćo i sestre. Vidite i sami, za našu crkvu i za nas, ukoliko smo njena čeda, Jerusalim je ipak glavni grad. Jerusalim je naš grad. I mi se, za razliku od djece ovoga svijeta, najčešće i sa velikom pažnjom okupljamo u njemu. I večeras djeca crkve su tamo sabrane. I mi ovdje, u budvi, i sva ona čada koja su večeras sabrana u svetim hramovima, istina, nema ih mnogo i dobro je i ne treba da nas bude mnogo, a da budemo u onoj bezakonoj atmosferi, nemarni, lakomisleni, pogrešno usmjereni, nego neka nas bude i malo, ali da valjamo, braćo i sestre, da smo dobro raspoloženi i dobro usmjereni. I evo pogledajte kako nas je crkva rasteretila. Nema sujete večeras ovdje, zar ne? Nema nekakve gužve, nema onih koji su nezainteresovani ili pogrešno zainteresovani. Sve je udobno i tiho. Svijet je negdje na drugoj strani. Razdvojili smo se. Istina, ne našom snagom, jer nismo mi obezbijedili ove uslove, nego Gospod koji nas je odvojio od svijeta. Vi niste od svijeta, ja vas odvojih od svijeta. I to se vrlo jasno vidi, braći i sese, posebno u ovaj dan Gospodnji. Evo večeras, kad ga se sjećamo, baš njega, naravno, sjećamo se i svetih apostola, ali što ćeš se sjećati apostola ako se njemu licem nisi okrenuo i ako ka njemu ne hodiš zajedno sa njim? Ali centar naše pažnje, braćo i sestre, i svo naše biće treba ka njemu, vaskrslome, da stremi. I zahvaljujući tome, evo vidite, odvojismo se od svijeta. I umjesto da se nalazimo tamo gdje se svijet večeras okupio, umjesto da razmišljamo o tim centrima, tim moćnim metropolama, mi sa Lukom i Kleopom put Emausa i ka Jerusalimu, ka grobu Gospodnjem, u onu sveštenu, malu, ali vrlo značajnu zajednicu svetih apostola. Srijećemo se sa ženama mironosicama i dijelimo i njihovu tugu, njihovu zabrinutost, ali dijelimo i njihovu, sad već crkvenu, daj Bože, i našu radost, na koju nas i svete bestjelesne sile pozivaju. Radujte se. Radujte se vaskrsenju Gospodnjem i ovim velikim darovima kojima vas obogati Hristos. Vidite kako Luka i Kleopa, još neutvrđeni, otkrivaju Gospodu, mada još ne znajući da je On, da su se oni nadali, a mi se, kaže, nadasmo da je On Hristos koji će izbaviti narod svoj, Izrael. Međutim, evo,
ubiše ga, raspeše ga naše starješine i knezovi. I ovo je već treći dan otkako se to dogodi. I ta briga, braće i sestre, a i mi vrlo često živimo i dišemo zabrinuti, hoće li išta biti od ovoga, od ovog našeg puta, od ovog našeg truda, od ovih naših molitava? Ima li ovo smisla, ima li ovo vrijednosti, da se možda i mi nismo prevarili? Evo, prateći svete apostole, dijeleći brigu sa njima i sumnju, zašto da ne, i oni su sumnjali, strahove, i oni su, braćo i sese, strahovali, i oni su živjeli iza zaključanih vrata. Dakle, sve one probleme koje imamo kao ljudi, sve one nemoći, slabosti, dijelimo sa njima. Oni su bili nosioci iste prirode koju mi nosimo. Nije ni njima bilo lako da odmah povjeruju, znate. Tome je prethodio nemali trud, znate. I mnoge blagodatne i vaspitne mjere, kako ih je Gospod kao dobri učitelj i dobri pastir podizao iz jednog nivoa svijesti u drugi, uzvišeni, da bi ih doveo do onog neophodnog nivoa gdje će povjerovati, gdje mogu da čuju, gdje mogu da vide, da osjete, da povjeruju jednom zauvijek. Zato je mnogo važno da i mi pratimo apostolske stope. Mnogo je važno da prolazimo kroz ove vaskrsne zone. Možda nećemo povjerovati večeras, ali ćemo sigurno drugačiji biti obasjani ovom vaskršnjom svjetlošću. A možda ćemo, koliko je i večeras, ipak povjerovati. A ono na što nas poziva ovo evanđelje i ovo javljanje Hristovo, a vrlo je značajno, jeste crkva i svešteno lomljenje hleba. Ustavši iz mrtvih, Gospod se javljao svetim apostolima, preko njih javio se i nama, i njima i nama otkrio mjesto i način kako da ga uvijek nalazimo, kako da opštimo sa njim. I upravo u ovom tajanstvenom lomljenju hleba, ukazujući time na svetu liturgiju kao mjesto susreta sa njime vaskrslim, sad već i vaznesenim, ukazujući njima i nama da je u crkvi, to jest u liturgiji, mjesto sretenja, susreta, onog mističnog sretenja sa njim. I prelomivši hleb, kako se kaže u svetom evanđelju, postade nevidljiv, ali u tom trenutku oči im se otvoriše, duhovne oči, i prepoznaše ga kao svojega učitelja i vladika. Pošto su u pitanju veliki apostoli, preko njih taj blagoslov primili smo i svi mi, braći i sestri. Zato koliko je sutra, a ova služba uranja u svetu liturgiju, sjetivši se onih događaja, mnogo važnih, mnogo značajnih, jer to su centralni događaji, vaskrsenje Hristovo treba da bude centralni događaj u našem životu. Ako nije, nije dobro, naš život nije dobro usmjeren. Naša radost je površna, naša nada lažna, naša vjera slaba. Ljubavi ne može biti na takvim lošim temeljima. A ako smo povjerovali, ako nas je taj događaj kosnuo, ako je
potresao naše biće, kao što je potresao i zagrijao biće svetih apostola, onda mi, koliko je sutra, braćo i sestre, imamo ispunjenje naše nade, potvrdu naše vjere. Zadovoljenje svih naših potreba. Mi ćemo se već sutra sresti sa njim u svetoj vaskršnjoj liturgiji. Zato su ova evanđelja koja prethode svetoj liturgiji tako važne, pripremaju nas da potpuno odvojeni od duha ovoga svijeta i od problema koje ovo vrijeme nosi, potpuno izdignuti, znate, prenijeti u jedan novi prostor, u novu zajednicu, u novo carstvo, jer to je vaistinu carstvo, braće i sestre, Oca i Sina i Svetoga Duha, u kome važe potpuno novi zakon. Nego mi, pošto nismo povjerovali kako treba, mi pokušavamo u to carstvo da uđemo, a da i dalje živimo i da se vladamo po zakonima ovoga svijeta. To je nemoguće. Da bismo ušli u ovaj prostor, svešteni prostor, mi moramo potpuno da se odvojimo od ovoga svijeta. Kao na naša braća, oni drevni hrišćani, koji su živjeli u vremenu, a kao da nisu bili tu, koji su živjeli u gradovima, ali kao da nisu bili prisutni. Tako su govorili oni koji su ih poznavali, opisujući njihove običaje, znate, njihov stil života. Bili su tu, ali su umom i srcem prebivali u nekom drugom gradu. Bez obzira gdje da su živjeli, ako su bili naslednici i učenici svetih apostola, za sve njih važilo je isto. Okupljali su se u tom duhovnom prostoru crkve, živjeli su u tom novom carstvu, blagoslovenom carstvu. I ono što je bilo zajedničko za sve njih, bila je liturgija, znate. Taj svešteni prostor gdje su se sabirali i srijetali sa onim koji je obećao da će biti sa njima u sve dane do svršetka vijek. Vjerovali su u njegovo vaploćenje, vjerovali su u njegovo stradanje, vjerovali su u tajnu iskupljenja, u tajnu vaskrsenja, vaznesenja. Vjerovali su da je prisutan u crkvi Duhom Svetim i u tajni liturgije i primali ga u tajni svetoga pričešća, u kojoj su im se i oči otvarale i mogli da ga gledaju duhovnim vidom, sazrcavajući ga i u njegovoj sveštenoj riječi i u svetim tajnama crkve i u njenom sveštenom predanju, svakako trudeći se da žive po njegovoj svetoj volji. Evo i nama, iako živimo u ovom vijeku, daju se iste te mogućnosti. Jer onaj koji nas je prizvao, braćo i sestre, isti je, nije se mijenjao, i mi, kao i naši sveti preci, imamo isti blagoslovi, ravne mogućnosti da živimo u njemu, da se naslađujemo njegovim blagodatnim strujama i blagodatnim nebesnim darovima. Samo je potrebno, to je mnogo važno i bez toga se ne može, da nam vjera bude usaglašena, znate, da vjerujemo zajedno sa njim. Da ova vjera apostola, da ova njihova radost bude i naša radost. Ne smije, braćo i sestre, biti i nemoguće da bude drugačije u crkvi, koja je jedno tijelo, jedan duh, jedna nada, jedna vjera, jedna radost, jedna glava.
Kako je moguće da u jednoj crkvi kao jednom tijelu jedan se raduje svim svojim bićem, a drugi je potpuno ravnodušan prema tom događaju, koji za ovog prvog sve znači. To govori da ovaj drugi ne živi u tom tijelu. Kako je moguće da za jednoga dan gospodnji zaista predstavlja veliki praznik, a da je drugi potpuno ravnodušan prema njemu, da mu ne posvećuje ni pažnju, ni vrijeme, ni srce. To govori da on ne živi u tom tijelu. Znak raspoznavanja jeste odnos prema Vaskrsulom Gospodu. Može, braćo i sestre, i to da se desi, da ovdje među nama nema takvih, recimo. To znači da ova naša zajednica zapravo nije zajednica hrišćanska. Da mi ovdje nešto, eto tako, prosto pokušavamo, dolazimo, odlazimo. A može da se desi da nijedan od nas nije hrišćanin. Da nije u tom vaskrsnom polju, u tom blagodatnom naboju, nego eto tako, tražimo nešto, mislimo nešto, očekujemo, nadamo se nekom ili nečemu. Ali to je sve proces i to su sve zablude i nešto što ne pripada crkvi, nešto što crkva ne nadahnjuje, ne čuva, ne njeguje. Ako smo djeca svjetlosti, onda smo i djeca vaskrsenja, onda se radujemo vaskrsenju. A vaskrsenjem, braćo i sestre, mi smo odvojeni od ovoga svijeta. I naša radost nema ničeg zajedničkog sa onom radošću kojom se raduje svijet, koji je pokoren zakonima smrti. Zato ovim praznikom, ovim događajima, nama se mnogo nudi, mnogo daje. Sva ona vrata koja mi pokušavamo da otvorimo, sva ona rešenja za kojima mi tragamo, uporno tragamo i ulažemo nemali trud, nemalo vrijeme, nemalu energiju, sve nam se to daje i svima nama na ovaj način. Kroz dveri ovog praznika, kroz tajnu ovog događaja, vaskrsenja Gospodnjeg. Neka bi dao Gospod da molitvama svetih apostola, Luke i Kleopa, i svih svetih apostola i svih svetih hrišćana koji povjerovaše u vaskrsenje Gospodnje, koji živješe i danas žive u njemu, i naša srca osjete ovaj blagoslov. I umire se tom vječnom nadom i vječnom silom vaskrsloga i vječno živoga Gospoda koji je tu sa nama u crkvi da nam preda te darove i te blagoslove. Jer on je postao čovjek radi nas, on je i vaskrsao radi nas. On je i danas ovdje sa nama u crkvi i dalje radi nas. Zato, braćo i sestre, nemojmo da pogriješimo, nemojmo da zakasnimo, nego sve te darove koji su skupo plaćeni, znate, skupo plaćeni, plaćeni skupocjenom krvlju Gospodnjom, jer nije se igrati sa vaskrsenjem, braćo i sestre. Teško onom čovjeku koji se oglušio smrt i krv i vaskrsenje Gospodnje. Sveti Ava Isak Sirijski kaže da nema većega grijeha i nema potrebe za drugim grijehom, dovoljan je taj da te preda vječnoj smrti, da budeš, kako on kaže, ravnodušan prema vaskrsenju Gospodnjem. To je, braćo i sestre, smrt prije smrti. To je smrt uma, smrt duše, smrt srca. Zato ovim praznikom
nama se daje mogućnost da vaskrsnemo. Jer ako se ne budemo probudili, i to probudili radosno, i ako ne budemo praznovali, braće i sestre, zajedno sa crkvom, to znači da ostadosmo u grobu ravnodušnosti. I iz tog groba, iz te smrti, mi ćemo preći u onaj vječni grob i u vječnu smrt. Zato ove službe predstavljaju svoju vrsnu reanimaciju duha. Treba da ustanemo, treba da propjevamo, treba da počnemo da skačemo, da igramo, znate. Kako reče jedan otac, da vrištimo od radosti. Jer ovaj događaj samo takvu radost može da izazove. Ako je nemamo, znači nismo povjerovali. Sa nama nije sve u redu. Ali evo crkve, i zato svake nedelje nudi nam se ta mogućnost, ne bi li nam srce oživjelo. A živo će biti i živo jeste samo ako praznuje, ako se raduje ovom događaju sveštenom i sve vaseljenskom, sve kosmičkom događaju vaskrsenja Gospodnjeg, u odnosu na koga svi drugi događaji, braće i sestre, nemaju nikakvog značaja. Sve ovo što se događa, čemu mi pridajemo nekakvu vrijednost, to nema nikakvog događaja, nikakvog smisla. Jedino što je novo, jedino što valja, braći i sest, jedino čemu treba da priklonimo naše živote i našu pažnju, jeste Hristos, vaskrsli Hristos. Sve drugo je ništa, znate. I evo, crkva nas poziva, uči i obučava kako da živimo i kako istinski da se radujemo i praznujemo. Onom radošću i onom prazniku kome ne može biti kraja. Onom carstvu koje je došlo, koje se objavilo i kome neće biti kraja. Jer to je carstvo nama otvoreno, a carstvo je Oca besmrtnog i vječnog, carstvo Sina njegovog, jedinorodnog, radi nas ovoploćenog i vaskrslog, to je carstvo i Duha Svetog. Koga daj Bože, i mi vjerujemo u vaskrsenje Gospodnje, da se udostojimo. Amin Bože, daj. Amin. Jer si ti Bog naši, ti tebe dobrojeno i na tvoju zemljamo. Odjeti svi veliko, hvalimo se svetom, sa Senju Hristom, jer blečestom dođe ravno s celom svetu. Uvijek blagosiljujući Gospoda, prelaži vam sa Senje njegovo, jer nas, dragi pretrpeši kroz smrću smrt, razduši, ponovne Bože, povjerujte živosti svoje, povjerujte vam sa svoje očiste bezavljanja moje, operi me sa svoje bezavljanja moje, odreka moje očiste me, ja znam bezavljanje svoje, rekli moj stanote na mnog, jedno da se greši i dobro da ovo učini, da se opraveš u reči, da se ne pogledaš kada ti su udeljio, da zato ti se daće od resne rodine, mati moja, jer me isti ljubiš i javljaš me, ne znaš da ne sam odnosi svoje pokrobne i toko mi očetit ću se, kada mi vidi ubedi od snega, daj mi da čujem radost i veselje da se obdavlju u prosti pozdravene, glavi lice tvoje grešova moj, sa zakonjem očisti, srce mi čisto sam, da je Boži duh pravo moj,